Baš kao što se dobro izgrađena kuća zasniva na dobrim i čvrstim temeljima, tako se najbolje radi kada se uvede red. Unazad 2 godine naš fokus je bio uvođenje reda u rad države i pred vama su neki od najvažnijih projekata i rezultata koje smo ostvarili. Za početak, ukinuli smo povlaštene mirovine saborskim zastupnicima, sucima Ustavnog suda i glavnom državnom revizoru. Objavili smo i registar hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata u prosincu 2012. A i popis birača je pročišćen. Na izborima za EU parlament Hrvatska je imala čak 763.814 birača manje u odnosu na popis birača za parlamentarne izbore. Uspostavljen je i jedinstveni registar svih korisnika prava iz sustava socijalne skrbi s 248.889 korisnika, s kojeg je uklonjeno 7.000 lažnih primatelja socijalne pomoći. Važne su promjene i u školstvu. Uveden je zdravstveni odgoj u sve škole, a od jeseni 2014. u sve škole uvodi se i građanski odgoj. Srednjoškolcima je sufinanciran međugradski javni prijevoz u iznosu od 75% cijene karte za autobus ili vlak. Redovnim i uspješnim studentima osigurano je besplatno studiranje. Nadalje, reda uvodimo i u prostorno uređenje, pa je pristiglo ukupno 822.335 zahtjeva za legalizaciju bespravno sagrađenih objekata, a od 1. siječnja 2014. uvedene su i e-dozvole, s kojima se do građevinske dozvole dolazi za 35 dana, umjesto 317 dana. Uvodimo red i u sustav gospodarenja komunalnim otpadom. U protekle 2 godine Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost je sufinancirao projekte gospodarenja otpadom s 252 milijuna kuna. Kako bi stali na kraj sporoj i neefikasnoj birokraciji, cilj nam je uspostaviti državu bez papira. Tako će sada građani koristeći elektronički identitet moći online mijenjati liječnika, provjeriti ocjene djece u školi ili izračunati mirovinu. A pokrenut je i projekt e-građani, koji će omogućiti komunikaciju građana s javnim sektorom na jednom mjestu na internetu. I za kraj, ova vlada ne samo da je online, nego je ocijenjena najvišom ocjenom Conversationalist na Facebooku i proglašena najkomunikativnijom vladom na svijetu na Twitteru. Na dobrim temeljima može se početi graditi, zato smo hrabro i odlučno ušli u promjene, a promjene zahtijevaju puno reda i jako puno rada. Sanirali smo naslijeđene dugove, od brodogradilišta preko zdravstva pa sve do restrukturiranja prezaduženih javnih poduzeća i tvrtki u državnom vlasništvu. U 1,5 godina dana lista poreznih dužnika je manja za 14.479 obveznika, a ukupni dug smanjen za preko 7,5 milijardi kuna. Do sada je pozitivno riješeno 1215 zahtjeva za pokretanje postupka predstečajne nagodbe, čime je spašeno 21.230 radnih mjesta. Provedena je i fiskalizacija kojom je uveden red u plaćanje gotovinom. Zahvaljujući svim ovim mjerama, nelikvidnost je smanjena s 44,6 na 33 milijarde kuna. Snizili smo i stope PDV-a u turizmu i ugostiteljstvu s 25 na 13%, a iza nas su 2 uspješne turističke sezone. Poduzetnici koji investiraju su oslobođeni plaćanja poreza na dobit, a ažuriran je i registar parafiskalnih nameta, pa su shodno tome ukinuta 52 nameta u iznosu 380 milijuna kuna. Zaustavili smo isplatu plaća bez doprinosa, a neisplata plaća postala je kazneno djelo. Također je podignut iznos minimalne plaće na 3.000 kuna, kao i iznos mjesečnog neoporezivog odbitka. Zakonom o potrošačkom kreditiranju stali smo na kraj samovolji banaka, tako da je prosječna kamata za kredite u švicarcima smanjena za 30%. Izmjenama Zakona o porezu na dobit omogućeno je bankama da otpišu dio stambenog kredita građanima koji su u financijskim problemima za stan u kojem žive i koji im je jedina nekretnina. Također, omogućeno je tvrtkama da otpišu dug građana za neplaćene račune u iznosima do 2.000 kuna, bez provođenja ovrhe. Red i rad preduvjet su za rast, a gospodarski rast nam je prioritet u svim našim aktivnostima. U protekle 2 godine donijeli smo niz mjera kojima želimo potaknuti rast. Tako je Zakonom o strateškim investicijama omogućena lakša i brža realizacija strateških investicijskih projekata, većih od 150 milijuna kuna. Zakonom o poticanju investicija i unapređenju investicijskog okruženja definirani su značajni poticaji za investitore. Tako se primjerice potiče otvaranje novih radnih mjesta s 3.000 do 9.000 eura, ovisno o stopi nezaposlenosti u županiji. Kroz poduzetnički impuls protekle su 2 godine sufinancirana razvojna ulaganja u malo i srednje poduzetništvo i obrte u iznosu od gotovo 900 milijuna kuna. Omogućeno je i osnivanje jednostavnog trgovačkog društva za 10 kuna, uz znatno niži trošak i brži postupak.
Poslodavci sada imaju pravo na oslobađanje plaćanja doprinosa za prve 2 godine rada novozaposlene osobe, ako zapošljavaju osobe koje su prijavljene u evidenciju nezaposlenih, a kroz aktivne mjere zapošljavanja prošlo je gotovo 50.000 nezaposlenih. U 2 godine ove vlade, u sklopu EU programa IPA, ugovoreno je 114% više vrijednosti projekata nego tijekom cijelog 4-godišnjeg mandata prošle vlade. Potpisan je i memorandum o razumijevanju između Azerbajdžana, Albanije, BiH, Hrvatske i Crne Gore o suradnji u realizaciji južnog plinskog koridora, a prvi kubici plina bi kroz Jadransko-jonski plinovod trebali krenuti 2020. Izborili smo izradu neovisne predstudijske izvodljivosti koja je potvrdila da je Pelješki most najbolje rješenje za spajanje hrvatskog juga, a očekujemo da se most najvećim dijelom financira iz europskih fondova.